naprosto činjenice o kojima mogu i reći ću nešto kasnije. Vjerujem na neko od vaših pitanja. Ali naši stavovi su tu jasni. Dakle, Srbija nam treba dati neke odgovore na neke očite stvari koje ne mogu pronaći pozornosti niti malo djeca. Tko su, odakle su, kojih je financirao, to su sve one stvari koje smo već gledali u povijesti i želimo gledati toga. Bez da sad upirem prstom u do toga, niti u predsjednika Vučića, ali netko iz toga stoji. I to bi trebali znati. Znači, sam ću mogu nastaviti normalno živjeti. Jer ako ovdje ne bude nikakve posljedice, to znači da čekamo sljedeće tako da će. Samo malo veće skale ima metode. A to baš ne smijemo dopustiti. Dakle, sva podrška Kosovu u njegovim legitimnim zahtjevima da ga se potpuno primi u prvu zajednicu europskih država. Nema nekakve prevelike iluzije da će to biti jednostavno sa paneuropskim državama, Afrikom i Azijom, jer daleko od srca, daleko doći od daleko od srca i od mozga. Ne bave se time, lako ih izlobirati, imaju neke svoje principe i ne osuđujem niti volim suditi i presuđivati. Mada to stalno govorim, a svaki dan odstupam od toga, sam ja ne nastupno, to sad hvala ne reći. To je to. Ovo je kratak uvod, po meni o najbitnijim stvarima,